koje su pitanje i francuske sigurnosti, međutim, skoro sve može. Tražit ću prvo da dobijem ja, da se informiram. Ako je to tajno, onda ću to tretirati kao svaku državnu tajnu. Znači li to da vi, niste, da vi ne znate kao vrhovni zapovjednik šta smo kupili? Nemam pojma. U ovom trenutku... Baš ništa. Dobro, jesam li ja to pregovarao? Dakle, jeste li propustili, dakle, ne, proceduru u kojoj ste imali... Ja se čudim. U kojoj ste imali prvo povjerenstvo, u kojoj su utrpali čak i ovo, kak se zove, Markića. Markića. Potpuno krivo. Ali nisam htio intervjerati. Markić uopće nije dolazio. Nijedno se nije pojavio. Ili jedno. Hranja. I onda sam do neke faze, dakle, od hranja, saznavao što se događa. Namjerno nisam tamo imenovao doktora Lozančića, jer nemam kontrolu nad procesom, jer ne preuzimam takvu odgovornost. Ali sam saznavao od svog načelnika glavnog stožera. Kad je donesena odluka da se uđe u pregovore s Francuzima, tog trena hranje spadne. Dakle, pregovore vode neki treći ljudi iz ministarstva pod nadzorom Banožića i Plenkovića i Frke Petešića, šefa kabineta, odlično. To su ljudi koji morate postaviti. Ali na Vijeću za obranu je bila prezentacija prije formalne odluke vlade, je bila prezentacija oko onoga što je nam je ponuđeno, pa zato pitam, čini mi se da ste na toj sjednici Vijeća možda bili upoznati šta se zapravo kupi. To je prije pregovora, skladno ljudi. Naravno sam bio upoznat, ali između odluke uzet ćemo Francuze i ugovora. To su tri volge koje moraš ono prsnim stilom prepletati. Tu ispada vojska koju ja zapovijedam, tu ulazi ministarstvo i Frka Petešić i Plenki. Dakle, to ja njih moram pitati. To pa, ljudi, pa to znate. Dakle, vi znate da ja nemam te odgovore.